Od onoga tko je na čelu tako bitne institucije, koja ima najveće direktno povjerenje hrvatskih građana, ne očekujem da slušamo 101. litaniju o ministru Banožiću, za kojeg svi dobro znamo kakav je kapacitet, nego da se prije svega osvrne na konkretne aktualne korupcijske probleme u hrvatskom društvu, a to je recimo slučaj pronevjere plina i HEP-a. Ponašanje prema novinarima, to je konkretno uđenjavista. Sve institucije mogu biti predmet propitivanja, pa tako i mediji. Međutim, zabrana koja dolazi iz pozicije moći nikada nije dobra poruka. Što se tiče nepostojanja nasljednika trenutnog ravnatelja SOA-e, je li vam normalno i je ugrožena nacionalna sigurnost? I čija je to odgovornost? U takvim stvarima ne treba gledati tko je prvi počeo, nego svatko tko je dovoljno zreo od političara koji su na čelu institucija mora reagirati trenutno i pronaći način da se prebrodi kriza. Naši bitni državni dužnosnici, a prije svega oni koji dolaze iz redova vojske, ne mogu biti topovsko meso koje služi kao oružje u sukobu vladajućih struktura. Što se čini vezano za ovu priču oko HEP-a, kako će nastavak imati? Mislite li da ćemo u konačnici doznati ko su kupci jeftinog plina? Ovo je jedna od najvećih afera koja potresa ovu vladu, možda veća i od same afere INA, s obzirom na novce koji su se gubili na dnevnoj bazi. Imajući u vidu sva obrazloženja koja smo do sad dobili od vladajuće strukture, a podsjetit ću da je ovu aferu otkrio upravo MOST, očito je da je istina da su novci curili na sve strane. Ono što nam je svima jasno, imajući u vidu način funkcioniranja ove vlade, je da se netko od toga dobro okoristio i sada treba postaviti pitanje tko je bio kupac plina po toj niskoj cijeni, a nismo dobili niti jedan argument koji je ukazao na to da se tako nešto nije dogodilo, odnosno da je cijela priča promašena.